Westgate Shopping City, najveći shopping centar u Hrvatskoj, svim svojim posjetiteljima od ovog mjeseca poklanja pravu shopping poslasticu, koja se krije pod nazivom West Shopping utorak. Pitate se što je to? Pa idemo saznati. West Shopping utorak je poseban dan kada prodavaonice Westgate Shopping Citya nude posebne popuste tijekom cijelog dana, od 10 do 21 sat i to svakog drugog utorka u mjesecu. Ljetna sniženja su najbolja sad u ovo dobu godine. Super, prva liga. Sniženo je dosta, isplati se na kraju krajeva doći za male novce kupiti hrpu stvari. Mi smo već zaokružili drugi utorak u mjesecu kao najpovoljniji dan za shopping, a među prvima smo došli provjeriti kakvi nas to popusti očekuju ovog West Shopping utorka. Pa ne gubimo vrijeme i pogledajmo što se nosi ovog ljeta. Osim odličnog šopinga, postoji još mnogo dobrih razloga za posjet West Shopping utorku, jer najsretnije posjetitelje Westgate časti shoppingom. Naša Westgate Shopping patrola svaki mjesec daruje vas Westgate poklon bonom za nezaboravan shopping. Dobar dan! Znate li koji je danas dan? Koji je danas dan? Utorak je danas. Znate šta to znači? Još uvijek ne znate, ali saznaćete. Evo, svakog drugog utorka u mjesecu vam je West Shopping utorak, koji osim super popusta vama danas donosi i poklon bon od 500 kuna. Šta kažete? Pa, ne može bolje. Hvala lijepo. Da će dobro doći za ove ljetne popuste, za ljetni shopping? Moglo dobro doći. Evo šta kaže gospođa? Potrošit ćemo sigurno. Kako vam se sviđa ovdje u Westgate? Super, pogotovo kad su popusti. Znate li koji je danas dan? Utorak? Evo, ja ću vas razveseliti, pošto ste točno odgovorili, danas je utorak. Poklonit ćemo vam jedan poklon bon od 500 kuna. O, super, hvala. Odlično. Hvala vam, puno hvala. Franka, reci hvala. Bude Hvala. Hvala, baš smo zadovoljni, puno hvala Westgateu i vama kad ste nas ulovili. Inače, nikad nisam ništa osvojila, tako da ovo mi je super. Hvala. Na šta ćete potrošiti ovaj poklon bon? Pa, vjerojatno nešto za curicu i možda za sebe, a i za supruga, ajde nešto. Ipak me trpi već 3 sata. Najbolja sekrva. Evo, da nje nije bilo, ne bi ni danas vjerojatno išli, zato jer teško je s malom bebom i onda suprug mora i nju nositi i meni pomagati nositi stvari, tako da ona nije išla, teško da bi nešto kupili danas. Velika sniženja na odjeću, obuću, dječji asortiman, sportsku opremu i asortiman za kućanstvo učinit će dugo toplo ljeto još zabavnijim i još ugodnijim. Ja obožavam Westgate, tu smo blizu doma i to mi je jedan od najboljih centara tu u našem kraju. Evo, iskreno, ja dosta često kupujem u Westgateu i ja sam zadovoljna. Popusta uvijek ima i sve na jednom mjestu. I ne zaboravite, dok vi šopingirate i djeca mogu uživati uz nezaboravne sadržaje koje im pruža Kids World, najveća igraonica u Hrvatskoj. I zato zaboravite na dosadne utorke i dođite na sljedeći West Shopping, koji vas očekuje drugi utorak u kolovozu. Uživajte u šopingu, ali i dobrom provodu za cijelu obitelj.